Rekonstrukcija škole Montovjerna jedan je od najvažnijih projekata grada, a područna škola nakon rekonstrukcije i nadogradnje postaće osnovna škola. Dakle, od 1985. godine do današnjega dana niti jedna jedina nova škola nije izgrađena, niti je započeta gradnja. Bilo je nekih manjih rekonstrukcija, ali ništa ozbiljno poput ove škole, buduće osnovne škole Montovjerna. Ova investicija vrijedna je nešto više od 70 milijuna kuna, a izvođač zajednica ponuditelja Štrabag i Texo Molior, nakon što budu uvedeni u radove, imaju rok od 18 mjeseci. Vjerujemo i sigurni smo da ćemo ovu školu napraviti ne samo u roku, nego u vrhunskoj kvaliteti. Potrudit ćemo se držati svih termina, svih naravno obaveza. Spremni smo za početak, kao što je gradonačelnik rekao, polovicom siječnja krećemo. Nadamo se da ćemo dobiti i podršku grada, a mi ćemo pružiti podršku naravno i svim gradskim službama da zajednički to odradimo. Svaki taj posao je isključivo zajednički rad. Nakon što radovi započnu, učenici s Montovjerne sele u Lapacku školu, a već neko vrijeme radi se na osiguravanju adekvatnih uvjeta za kvalitetno održavanje nastave. Trenutno imamo 886 učenika, to je znači brojčano stanje osnovne škole Lapad i svi učenici će biti smješteni u dvije smjene, znači jutarnja i popodnevna smjena i ne bi trebalo biti međusmjena. Radimo i neke građevinske radove u Lapadu kako bi osigurali dovoljan broj učionica i kako bi osigurali da se učenici koji se presele iz područja škole Montovjerne u Lapad kako bi normalno funkcionirali, kako bi mogli normalno obavljati svoje osnovnoškolske zadaće. Također završavamo sportsku dvoranu, investiciju vrijednu 2 milijuna kuna u Lapadu. Gradonačelnik se osvrnuo i na infrastrukturne aspekte ovog područja, odnosno prometnica u ovom dijelu grada koje su u iznimno lošem stanju. Namjerno mi u ovom proračunu za 2019. godinu ne nosimo sredstva za rekonstrukciju navedene ceste. Jer bi bilo potpuno suludo rekonstruirati cestu dok imate dva iznimno velika gradilišta aktivna. Kad se ta gradilišta završe, onda kreće potpuna rekonstrukcija navedene ceste, kreće ugradnja i oborinske odvodnje cijelog područja, jer to područje i plavi, tako da ćemo onda jednim potezom riješiti cijelu priču cestovne infrastrukture u tom dijelu. Po početku radova, obzirom na izgradnju studentskog doma u blizini, Čokolino postaje najveće gradilište u Dubrovniku. Izgrada mole stanovnike ovog područja za strpljenje kako bi ovi kapitalni gradski projekti uspješno završili.